očekivanja je samo ono koliko ćemo, očekivanja su da pružimo ljubav, da se zabavimo, zaboravimo sutrašnje probleme, izazove koje nas čekaju u ovom svijetu, iskoristimo svaki dan lijepo koliko možemo. Očekivanja su da će biti dobro. Ja inače imam dosta prijatelja u Varaždinu i okolici, dakle nije samo što dolazim kao pjevač ili da ću to nešto odraditi, nego sreću puno prijatelja. Bio sam tu nekoliko puta u okolici, dakle veselim se ne samo nekakvom radu, jer uistinu dolazim ovdje kao prijatelj jer ću puno ljudi sresti koje nisam dugo vidio. Dakle, bili smo dvije i mislim da je to, ne znam koja godina bila, to je bila turneja u čast svim dobrim ljudima. I evo, nakon pandemije ponovo smo u Areni Varaždin, veselim se tome jer ima prošlo jako dosta vremena da se nismo vidjeli. Znači, bit će mi drago da dođete 9. travnja, Uskrs, ručak, poslije toga malo odmorite. Na večer možete doći s obitelji, a što se tiče mladih, možda će nekoga upoznati. Biće lijep događaj, imamo puno novih pjesama, pjevat ćemo i one stare. Nećemo gledati na sat, jednostavno vodit će nas ljubav i osjećaj. I koliko nam se bude pjevalo, svima skupa pjevat ćemo.